U četvrtak je pokraj Jame Jazovka u žumberačkom kraju održana komemoracija za sve žrtve komunističkih zločina koji su se dogodili odmah po završetku Drugog svjetskog rata. Na spomen pohod koji se obilježava od 1990. došli su hodočasnici iz cijele Hrvatske. Svetu misu je predvodio pomoćni biskup zagrebački monsignor Mijo Gorski. Zastrašujuća je količina mržnje koja je i nakon rata ubijala ljude i gurala ih u Jamu Jazovka, istaknuo je u nadahnutoj propovjedi. I sami su počinitelji ovog zlodjela itekako bili svjesni da čine zločin. Da su svoj čin smatrali pravednim i ispravnim, učinili bi to danju, presudama s dokazanim krivnjama, pred svjedocima, a ne noću skrivajući se od pogleda i zatrpavajući žrtve pod zemlju. Tako su htjeli sakriti ne samo žrtve, nego i dokaze i ubojice. Tragično je da danas, kada su žrtve otkrivene, još uvijek ima onih koji štite i opravdavaju ovakve zločine. Ali tko god opravdava ili prikriva zločin, i sam ima udjela u njemu. Organizator ovogodišnjeg 27. spomen pohoda je kao i do sada hrvatski obredni zdrug Jazovka. U proglasu koji je pročitan pozvali su vlasti Republike Hrvatske na provedbu uvjeta koji su potrebni kako bi se doznala istina o komunističkim zločinima. Otkrivati je povijesnu istinu o Hrvatima žrtvama Drugoga svjetskog rata, poraća i komunističko-četničkog razdoblja do godine 1995. a i sve do sada u dijelovima domovine. Promicati je spomen svake žrtve, istražiti te označiti sva znana i još neotkrivena mnoštvena stratišta i grobišta, pa žrtvama ustanoviti istovjetnost, to jest identitet, i s pravom na čast i dostojan grob. Hrvatski obredni zdrug Jazovka također je zatražio da se Hrvatska oslobodi od laži crvenog antifašizma. Jer hrvatski takozvani antifašisti, to jest komunistički partizani, njihov Avnoj, Zavnoh te ini jugopartizanski ustroji nisu ratovali za antifašističku, slobodnu, demokratsku hrvatsku državu, nego za komunističku Jugoslaviju, koja je svoju velesrpsku bit obistinila genocidom nad hrvatskim narodom i trajnom diktaturom, te je povrh toga krvavim progonima sustavno zatirala svaki spomen slobodne hrvatske države, posve suprotno europskom i svjetskom antifašizmu, demokratskom poretku, političkom višestranačju, ljudskim pravima i slobodama. Podsjećamo da su u Jami Jazovka speleolozi izbrojali gotovo 500 kostura koje se i danas nalaze u njoj. U pitanju su ranjenici, medicinsko osoblje i časne sestre. Svi oni prisilno su odvedeni iz zagrebačkih bolnica i brutalno smaknuti nakon što su partizanske snage ušle u Zagreb. Dr. Andrija Hebrang, u svojstvu izaslanika predsjednice Republike, podsjetio je na činjenicu da je vlada Ivice Račana ukinula Komisiju za žrtve rata i poraća koja je imala zadatak popisati žrtve komunističkih zločina, ekshumirati ih i pokopati. Uspjeli su ekshumirati tek 1163 žrtve. Nijedan narod nema toliko mučeničkih smrti u svojoj povijesti kao što to ima hrvatski narod. Svi zločini nakon Drugog svjetskog rata su mirnodopski zločini. I to je najveći mirnodopski zločin u Europi počinjen u njezinoj povijesti. I u čemu je problem? Pa problem je u našoj sramoti 70 godina nakon počinjenja tog krvavog mirnodopskog zločina mi danas nismo otkopali tijela tih mučenika niti u najmanjoj simboličnoj mjeri. Oni koji nam ne dozvoljavaju ta otkopavanja, to su štovatelji te zločinačke komunističke ideologije, to su njihovi slijednici koji ih štite, to su oni koji vode Hrvatsku samo zato da bi prikrili te zločine. Nikakvih drugih ideja oni s Hrvatskom nemaju.
Na spomen pohodu Jazovka svake godine su i predstavnici muslimanske zajednice koji upozoravaju da nositelji komunističke ideologije nisu birali žrtve i da je dužnost svih podsjećati na strašna zbivanja iz 1945. Jer oni koji su mučki ubijeni, nevini ovdje u ovoj šumi, imaju pravo na svoju poruku. A to je poruka da su ih ubili samo zato što su pripadali određenoj vjeri ili naciji. Mi to ovdje svjedočimo. Neka nam nitko ne daje definicije što mi ovdje radimo. Mi se zapravo molimo Bogu da se to više ne ponovi. Na to imamo pravo i neka nas niko na to ne upozorava. Da mrtvi nemaju svoj glas i ne mogu se moliti i opravdati bez pomoći onih koji ih pohode i sjećaju ih se, u emotivnom govoru ime Udruge Hrvatskog obrednog zdruga Jazovka podsjetio je Ivan Vukelić. Govore nam, pustite prošlost povjesničarima, zaboravimo što je bilo, okrenimo se budućnosti i sve u tom smislu. Kakva li slijepila neznanja i straha? Pa zar možemo ostati slijepi i gluhi kada nam državu rastaču, kad nas branitelje progone? Kada nam nameću pismo pod kojim su klane naše žena i djeca, kada se savlasti komunističke prošlosti šepire po Kumrovcu i Bundeku, kada pozivaju na rušenje ustavno-pravnog poretka naše države, kada naše branitelje nazivaju agresorima, i to u našoj vlastitoj državi Hrvatskoj. Uz odobravanje svih nazočnih zatraženo je bezuvjetno provođenje odluke Parlamentarne skupštine Vijeća Europe o uklanjanju nasljeđa bivših komunističkih totalitarnih sustava, kao i da se prestanu obilježavati lažni datumi i događaje kao što je 22. lipnja, ali i 27. srpnja kada se u Srbu obilježava takozvani Dan ustanka naroda Like i Korduna.